Evo, lijepi pozdrav svima. Drago mi je da sam ovdje danas u prisustvu župana gospodina Bobana i predsjednika uprave Hrvatskih cesta gospodina Škorića, naravno gradonačelnika isto tako Omiša, na jednom od najvećih infrastrukturnih projekata u splitsko-dalmatinskoj županiji, a to je obilaznica Omiša. Mi smo prošle godine bili na radni sastanak kratki. Ono što znam u ovom trenutku, da ovaj projekt će ukupna vrijednost oko 180 milijuna kuna, ide svome kraju i negdje do kraja ove godine bi trebalo doći do spajanja mosta, a negdje u drugom ili trećem, najkasnije trećem mjesecu sljedeće godine završit će se cijela ova dionica, čija je dubina oko 3,5 km i ono što znamo, vidjeti da cijeli projekt multimodalne platforme, čiji je ova dionica dio, je projekt koji će biti financiran i u sljedećoj financijskoj perspektivi Europske unije. To je jedan od cestovnih projekata koji će sigurno biti financiran, što znamo i što smo. Znamo što je imao, priopćenje državnog odvjetništva, konačno